Bok ljudi, kako ste? Kaj ima? Evo, sad sam ovdje u grafičkoj školi i upravo smo snimili fotostrip za emisiju Rec TV. I tu su mi se pridružile... Mila i Martina. Dobro, sada ćete vidjeti neke fotke koje smo snimili tijekom snimanja i neke videe. Dobro, vidimo se sljedeći put. Bok!